U studiju priključio mi se Mišel Jakšić, saborski zastupnik, gradonačelnik Koprivnice i predsjednik Saborskog odbora za pravo suđe. Dobar vam dan, dobro nam došli. Hvala na dobrodošljice i dobar dan svima koji nas gledaju. E, pogledali smo isječak današnje debate na Saborskom odboru. Što se događalo u onih 20-25 minuta stanke? Pa ništa specijalno, malo smo još popričali o hodnicima kako da svi zajedno damo nekakvu mogućnost da se iz ovoga izvučemo na jedan normalan način i ja vjerujem da smo sad ipak napravili jedan korak u jednom pozitivnijem smjeru za mjesto i predsjednika, predsjednice Vrhovnog suda, ali i za Hrvatsko pravosuđe. Međutim, mislio sam prije svega vezano za ovaj zaokret u stavu HDZ-a. HDZ-ovci su na početku predložili da se odbije u startu potpora bilo kojem od kandidata, da bi nakon stanke zaključili da je u redu da ih se sasluša. Pa ne bi do kraja u ovoj temi niti branio, ali niti napadao HDZ. Ono što smo danas imali na odboru za pravosuđe je jedna situacija kakvu do sada nismo imali unazad nekoliko godina kad su se birali vodstva određenih hrvatskih pravosudnih institucija jer do sada uvijek je dolazilo isključivo jedno ime dakle jedan kandidat i nakon toga je saborski odbor davao svoje mišljenje o tom kandidatu nama je sad prvi put došlo pet imena i s obzirom da ponavljam nismo imali takvu situaciju nitko nema to iskustvo Jednostavno smo danas odlučili sjesti, raspraviti sve što potencijalno možemo napraviti i dogovoriti se kako ćemo postupati dalje po ovoj temi. No i ovo što se dogodilo danas je još jedan pokazatelj da ono što jesmo kritizirali, što je kritizirao i predsjednik Zoran Milanović, se sad pokazuje u svoj punini, a to je da doista zakon o sudovima ima jako puno nedorečenosti, jako puno upitnika i da će nam trebati možda i kroz ovu raspravu i kroz neke buduće rasprave podosta truda i vremena da neke stvari posložimo, presložimo i popravimo da ne bi opet imali ovakvu situaciju. Kad ćete se ponovno naći, koliko će vremena svaki od kandidata imati, hoće li javnost putem prijenosa moći pratiti to saslušanje? Pa dakle ako pričamo o samom saslušanju i javnosti i otvorenosti Odbora za pravosuđe, moram reći da su sve naše sjednice apsolutno otvorene, naravno kad postoji zanimanje javnosti za iste i danas je sve išlo i putem YouTube'a i svim medijima je bilo otvoreno da budu unutra, tako da tu doista nikakvog straha nema i mislim da se doista svi koji smo sada u Odboru za pravosuđe, bez obzira da li bili pozicija ili opozicija apsolutno slažemo da naš rad mora biti otvoren i da građani ove zemlje moraju vidjeti u kojem smjeru idu naše rasprave o stanju, ali i o budućnosti hrvatskog pravosuđa, jer je to jako važna tema. U konačnici vlada Republike Hrvatske se po nacionalnom planu oporavka i otpornosti prema Briselu obvezala da će između ostalog reformirati i hrvatskog pravosuđa. Kada se nalazite, mm. kako će biti pravila tog saslušanja? Plan je da se nađemo drugi tjedan, još ćemo izbistri termin kad vidimo u petak raspored rasprava Hrvatskog sabora za naredni tjedan, a same tehničke detalje ćemo isto uglazbiti i dogovoriti do kraja tjedna. Ono što je važno za naglasiti da će svi kandidati i kandidatki imati jednaka prava, jednake uvjete, jednake mogućnosti i mislim da je ovo jedna jako dobra prilika da i šira javnost čuje kako ljudi sa strane vide hrvatsko pravosuđe i kako bi ga popravljali. Što uh, podsjetimo gledatelje nakon vaše odluke uh, kao saborskog odbora? Ona nije obvezujuća za predsjednika? Ona nije obvezujuća za predsjednika, isto kao ni odluka Vrhovnog suda. Mi ćemo ju preds posliti predsjedniku i nakon toga će on svoj formalni prijedlog vratiti u Hrvatski sabor. E, prema onome što do sada znamo bez obzira na to kakav stav dakle, vi zauzmete zoran milanović predložit će gospođu đurđević hrvatskome saboru ima li po vašem mišljenju odnosno prema vašim kontaktima tu kakve promjene u stavovima vladajućih pa ono što smo danas čuli za sad se čini da nema ali pustimo neke stvari vremenu pustimo raspravi ali i pustimo razgovoru e, zato jer prije svega svakome koji želi ovo gledati dobronamjerno je jasno da će kandidat, kandidatkinja Zorana Milanovića da bi postao predsjednik Vrhovnog suda trebati do, bo, dobiti podršku vladajuće većine. Kao što je svakome jasno da netko ko bi trebao biti prihvatljiv toj vladajućoj većini će isto tako trebati biti predlog Zorana Milanovića. Tako da mislim da će se tu još trebati razgovarati i trebati pokazati volje za konstruktivnim rješenjima jer mislim da je to jedino što nam u ovoj situaciji može pomoći. Kako bi po vama, eventualno, dozvolite da odemo dva koraka naprijed, mogao izgledati taj kompromis i na koji način bi trebao biti postignut u slučaju da gospođa Đurđević ne bude prihvaćena u saboru? Znači slijedi treći poziv i pa, kako onda izgleda taj kompromis? Pa dakle, mi smo sad ušli u jednu zonu iracionalnosti, jer če? puno puno signala je došlo od strane i HDZ-a da je Zlata Đurđević njima bila apsolutno prihvatljiv kandidat, da nitko ne spori njezine kompetencije, ali je to zbog procedure, to sad više nije to. A onda kad i danas otvorimo temu procedure, se postavi opet jasno stanje da je zakon o sudovima do kraja nerazrađen, da ima puno upitnika oko samog zakona i da bi ga očito trebalo popravljati. U Ustavu jasno piše. Ustavna ovlast predsjednika Republike Hrvatske je da predlaže predsjednika Vrhovnog suda. Rekli ste Nismo... nacionalnost. Čija? Pa mislim da u ovoj situaciji obostrana. Dakle, svi zajedno bi trebali napraviti jedan korak nazad, probati se vratiti na nulte pozicije i vratiti se na onu rečenicu koju sam rekao. Zoran Milanović je taj koji će trebati predložiti nekoga, tko će trebati dobiti povjerenje vladajuće većine. Tako da, tu ćemo se svi zajedno morati malo povući ručnu i probati se vratiti za stol za dobrobit hrvatskog pravosuđa s kojim smo svi jako, jako nezadovoljni. Zoran Milanović, to nezadovoljstvo u svojim nastupima uglavnom je dovozio u kontekst, kako on kaže, pokušaja HDZ-a da upravlja pravosuđem. Na sličnom tragu bio je i Nikola Grmoja u svojoj kritici. Imate li vi osjećaj da vladajuća stranka nastoji održati neku vrst kontrole nad pravosuđem? Pa jednim dijelom da, zato jer je jasno čiji financijeri, čiji partneri, čiji pokrovitelji su bjegunci preko hrvatskih granica koji bježe pred izricanje pravo, presuda, čiji financijeri bivaju oslobođeni u vrlo, vrlo čudnim okolnostima ili čiji procesi bivaju odvučeni u zastaru. I to je nešto zašto ljudi ne vjeruju u hrvatsko pravosuđe i to je nešto zašto se pojavila ona mantra da u hrvatskom pravosuđu je i dalje na snazi šeksizam. I zato se i nadam da ćemo i ovom raspravom sad malo ipak se okrenuti prema onoj srži, to je što želimo sa hrvatskim pravosuđem, kakvo je stanje danas i nakon toga krenuti u rješavanje svega onoga što tišti hrvatsko pravosuđe i zašto ljudi u njega ne vjeruju. Zoran Milanović po ustavu ima pravo predložiti predsjednika Vrhovnog suda. Zakon o sudovima koji je mijenjan nakon one parade sa gospodinom Turodićem i Kolindom Grabar-Kitarović je očito u podosta toga nedorečen. Ok, Ustavni sud je donio odluku koju je donio, na nama je da ju poštivamo, iako ne želeći ulaziti u njihovu odluku moram reći da me dosta zaprepastilo tumačenje gospodina Šeparovića, bolje je i fingiran ili namješteni natječaj nego da ga nemamo. To teško je nešto pametno o tome reći. Da se zadržimo nakratko na ovome što ste nazvali šeksizmom. Gospodin Šeks je više puta reagirao i tvrdi da oporba namjerno preuveličava njegovu moć i njegov utjecaj na hrvatsko pravosuđe. Pa dakle, to je nešto što kola u Republici Hrvatskoj već 20-25 godina. I ono što ja mogu vas pitati, zašto ne kola priča da Domagoj Novokmet kontrolira Hrvatsko pravosuđe ili Mišel Jakšić, nego baš eto već 20-25 godina kola priča da to radi Vladimir Šeks. I uvijek kad se zagrebe se nađe jako puno pipaca, kumskih veza, prijateljskih veza, upravo sa tim istim Vladimirom Šeksom. Predsjednik Republike spominje i u seriji ovih svojih izjava na temu Hrvatskog pravosuđa, nepotizam za koji smatra da je jasno vidljiv u Hrvatskom pravosuđu. Može li se i na koji način, eventualno zakonski, krenuti obračun s tim problemom? Dakle, u Hrvatskom sudstvu ima jako puno kvalitetnih i poštenih ljudi. Ali u svakom žitu se sasigurno nađe kukolja. Nažalost, kod nas ga se našlo uglavnom u onim velikim političko poslovnim procesima gdje uvijek je to mirisalo na to da je netko zaštićeniji ili jednakiji od običnih građana ove zemlje. Jasno je kako su pogotovo u 90 napredovali hrvatski sudci i sutkinje. Jasno je što i danas rade u Vrhovnom sudu jer mislim da ne želeći ulaziti u njihovu odluku da je malo smiješno da apsolutno nitko od onih pet ljudi koji se javio na natječaj nije dovoljno dobar da dobije više od jednog glasa opće sjednice Vrhovnog suda. Pa najbolje bi bilo da onda donesemo zakon i uglazbimo ga u da je to nekakvo doživotno stečeno pravo i da ćemo istet, imati iste suce ustavnog vrhovnog i svih ostalih a, sudova tako dok biologija ne odradi svoje zato u vremenu koje je pred nama, nadam se da možemo doći do toga da se zna kako suci napreduju, kako se honorira i nagrađuje njihov rad, ali i kako ih se kažnjava. A ne da doista imamo Hrvatsko sudstvo gdje ljudi opravdano postavljaju pitanje da li su oni stvarno zaštićena kasta. Jer sad imate situaciju da se nama koje su ljudi birali u Hrvatski sabor dijele političke lekcije od raznih sudaca, predvođeni gospodinom Turudićem. Dakle, i to ne lekcije na temu pravosuđa, nego lekcije koje su na temu politike. A s druge strane ako mi velimo da pravosuđe ne funkcionira dobro ne dovodeći u pitanje bilo kakve presude onda se skoči mi smo zaštićeni mi smo neovisni vi nas ništa ne smijete pitati pa to naravno nije normalna situacija je li previše utopistički očekivati da će se u ovom sazivu hrvatskog sabora formirati većina koja bi bila spremna podržati radikalne zaokrete u hrvatskom pravosuđu pa iz aspekta SDP-a, a siguran sam i jednog većeg dijela oporbe, mi ćemo se za to jako zalagati. A Vlada, Vladajući su do sada uvijek se držali mantre da su spremni razgovarati o reformama Hrvatskog pravosuđa. Ponovit ću da je to obećano i u Europi kad smo se borili za 22 milijarde eura što kroz nacionalni plan oporavka, što kroz novo proračunsko razdoblje. I ja se nadam da tu možemo naći jedan konsenzus da se sa nekim običajima prekine i da zajedno krenemo graditi bolje hrvatsko pravosuđe u koje će vjerovati i hrvatski građani, ali i ljudi koji se bave biznisom i razmišljaju o tome da dođu uložiti u Hrvatsku, pa ne dođu zato jer vide kako kod nas sudstvo funkcionira. Tako da, bit ću optimist, neki će reći utopist, ali vjerujem da možemo nešto napraviti. Međutim, tu je onda opet kad vi kažete da ste nezadovoljni zbog toga što suci kažu da ih nemate pravo kontrolirati i u njihovu neovisnost, tu je ipak i jedan drugi teret odgovornosti prije svega na dvije najveće stranke u Hrvatskoj. Čini mi se, iako će netko možda sada reći Ustavni sud nije dio sudbene vlasti u redu, međutim u javnosti se imidž sudstva i tekako definira i na temelju poteza Ustavnog suda. Mi, zahvaljujući na primjer političkog dogovoru danas u ustavnom sudu da ne idemo dalje imamo osobu koja je javno priznala da se lažno predstavljala u inozemstvu tako je dobro ste to rekli, pa i mi smo do, mi i danas imamo situaciju da je kao nemoguće raditi sigurnosne provjere sudaca jer zašto bi to radili, pa i danas postoji ona sumnja da je 20 sudaca palo na sigurnosnim provjerama pa i danas radi svoj posao tako da nas više ništa ne može iznenaditi. Ali da li, so, se da li je na ovoj odgovornosti stranaka i političara? Dakle, ne treba ni od toga bježati. Da li je Hrvatska danas švicarska? Apsolutno nije. Znači da bi imali kvalitetan život ko švicarska jako puno toga bi trebali promijeniti i napraviti boljim. E pa onda ako moramo stvari promijeniti i raditi boljim, onda niti jedna mantra, niti jedan sudac, političar, zastupnik, kogod već ne može biti pod patronatom države i pokroviteljstvom države sveta krava. I ja ne vidim ništa sporno oko toga da velimo da postoji odgovornost i stranaka i nekih prijašnjih vlada i da velimo ok, hej, to nije dobro ali zato to sad idemo mijenjati jer to vrčenje u krug kako je to bilo prije 5, 10, 15 godina pa zašto nisu napravili ovi nego će možda napraviti oni to nas neće nikuda dovesti zapravo dovesti će nas na kraju na ustaše i partizane a znamo da na ustaše i partizane dođemo obično kad se ništa ne želi rješavati spomenuli ste pitanje sigurnosnih provjera suci će vam na to pretpostavljam odgovoriti jer to je jedan od argumenata koji su do sada nudili u javnosti da je to put u, u pakao u kojem suci postaju ucijenjivi nekim detaljima iz njihovog privatnog života koji mogu biti otkriveni i u slučaju potrebe onome tko tim podacima raspolaže zloupotrebljeni recimo u nekom politički važnom procesu, na primjer. Društveni, građanski nadzor i sigurnosnih službi kao i sudstva pa i politike i svega ostalog treba postojati. Dakle, to su isto stvari gdje se mogu postaviti jasni kriteriji i gdje uz jednu pravu kontrolu ne bi trebali za to strahovati. Pa nismo mi sad zemlja koja je izmislila demokraciju i mi smo ti prvi koji gradi novi demokratski svjetski poredak. Puno toga već danas postoji i u našim okolnim zemljama, da ne pričamo o nekim razvijenim zemljama Europe i svijeta. I ova priča da treba izbjeći sigurnosno provjere da se nekoga ne bi ocjenjivalo mislim da je poprilično, poprilično parodično. Jel što sad to točno znači? Dakle, tebe nitko ne bi smio iskontrolirati da li ti možda potencijalno uzimaš mito ili hodaš po ložama Dinamovog stadiona gdje se slikaš i snimaš i pjevaš sa bjeguncima pred hrvatskim pravosuđem ili ti oni stavljaju na ruku satove ili se s njima družiš po vinogradima, goricama. Mislim, to doista je jedna teza koja je apsolutno promašena, da ne velim parodična. I tu opet dolazimo do sveti krava. Znači, mi bi trebali imati kastu koju nikada nitko ništa ne bi trebao pitati, bez obzira, bez obzira što svi normalni ljudi vide da stvari opako ne funkcioniraju i da riba smrdi od glave. Gospodine Jakšiću, čekamo dakle, sljedeći tjedan i saslušanje kandidata za predsjednice ili predsjednika Vrhovnog suda pred vašim odborom. Mišel Jakšić, predsjednik Saborskog odbora za pravo bio je moj gost. Hvala vam. Ostanite, dragi gledatelji, i dalje s nama u nastavku emisije što se promijenilo ili nije promijenilo na Baniji nakon lokalnih izbora. Branka Bakšić bit će moja gošća. Otići ćemo uživo i do Dizeldorfa. Srećko Matić će biti s nama, a očekuje se i izjava premijera Plenkovića u Briselu.